Dobro jutro, dobro došli i kao što sam rekla, vjerujemo da ćemo ući u pobjedu koju je Bog za naš život izvojevao. Ali ne On za nas, bez nas, nego za nas, kroz nas. Želim uh, jedan stih samo kazati, a to je ovaj, kad Isus rekao sve što svojim učenicima normalno, sve što svežete na zemlji, bit će svezano i na nebu često kad mi razmišljamo o nebeskom blagoslovu, o pobjedama, o utvrdama, o slobodi, onda nama nebo je daleko, jel' da nekako mi smo tu na zemlji, nebo je daleko, ko će to spojiti? Međutim, Isus kaže sve što svežemo na zemlji bit će svezano i na nebu. Sve što odriješimo na zemlji bit će odriješeno i u duhovnom prostoru. To je jako bitno jer ako se toga pocijetimo onda možemo početi u svom životu u Isusovom imenu oslobađati sva ona područja gdje smo svezani. Možemo zavezati sva ona područja koja nas odvode od Božje volje, Božje namjere za naš život. Tako da još jedanput dobrodošli svi, gledam da li je neko prvi putač da vas pozdravim, da se osjetite dobrodošli i ovaj, ne vidim nikoga. U svakom slučaju, evo, želim uh, prije nego počnemo, slaviti, oslobađati. Želim pročitati nešto iz Božje riječi, a to je druga Korinčani šesta glava. Mnogi to citiraju, znaju šesta glava. E, ne, pardon, deseta glava, četvrti do šesti stih. A kaže ovako, jer naše oružje, naše borbe nije tjelesno, nego silno po Bogu za rušenje utvrda, da obaramo mudrovanja i svaku umišljenost koja se podiže protiv spoznaje Boga. I upravljamo svaku misao na poslušnost Kristu. <gled> Još jednom. To je ta naša borba. Mi obaramo svaka mudrovanja. Umišljenost. Mi rušimo sve utvrde u Isusovom imenu i dovodimo svaku našu misa u podložnost, to jest poslušnost Kristu, njegovoj riječi. I mi smo za to pozvani, i mi smo za to opremljeni, jer Duh Boži živi u nama. I Bog želi da kroz nas sa nama, znači On je taj koji nas je iz vlasti tame, a mi smo ti koji to što vjerujemo ustima proklamiramo i to izjavljujemo. I zato Bog želi da mi se dignemo da ustanemo se i da u svom životu srušimo utvrde koje nas vezuju, jako puno. Utvrda ima koliko god hoćete. Ja sam prije podijelila sa timom slavljenja, nekad bi bilo lakše da vidiš neprijatelja u tijelu jer onda biš dobro razmislio taktiku, strategiju nekog nađeš jačeg koji će te braniti, ti staneš iza i sve to tako ide. Ali naša borba nije protiv tijela i krvi, nego je naša borba protiv duhova koji borave u nebeskom prostoru. I zato Bog želi da razmišljamo, da uvidimo duhom i da se isto tako duhovno i borimo. I mi ćemo ovog jutra srušiti te utvrde vjerom, utvrde koje nas, znate, koje stoje ovdje u mozgu, nam stoje nikako da ih izbaciš, a isto tako i okove. To su duhovni obruči koji stoje oko tebe. I jednostavno ne daju te da budeš slobodan. A Bog nas je pozvao u slobodu. Zato kažem da ćemo mi to svi zajedno ovaj, to učiniti. Jer ja ne znam koje su utvrde u tvom životu. Ja ne znam šta tebe vezuje, šta tebi smeta. Ali ti jako dobro znaš. I Bog želi da se oslobodimo. Zato ćemo biti vrlo živi, vrlo aktivni jutros. Tako da jer... Pobjednici kliču, pobjednici izjavljuju, pobjednici skaču, pobjednici se raduju. Tako da ćemo osloboditi pobjedu Isusa Krista ovog jutra u ovom prostoru. Jer se slažemo? Tako je. Ajmo se onda dignuti. Ako se slažemo, počet ćemo s ovom pjesmom Jerihonske zidine. Neka padnu. A poslije ćemo kako nas bude duh vodio. Jer zaista vjerujemo da ovog jutra trebamo iskusiti oslobođenje. Da, izađemo odavde ne onakvi kakvi smo došli, nego da postanemo slobodni. Jer tamo gdje je Duh Gospodnji, tamo je i sloboda. Tako je Bog nas je oslobodio da živimo za njega. Tako da možemo onda dati svjedočanstvo da nas Bog oslobađa od neprijatelja jačeg od nas. Okej. Okay.